se sjećam, znaš, ti si to meni već sve jednom rekao, samo to je bilo davno. No, dalje. Jesi li zaključio? Bušenje. Znate, pa tako je bilo i tistoga ljeta. On je samo pričao i jednom je rekao, ja sam zaključio. Ništa nije bušio. Da. Ja cijela mokra i, kako se reče pri vas, razburjena. Zburjena, a on je otišao. Ali svaka čast nije tipičan Slovena, znate, nije zaspao, otišao je. Slavek, znaš, pa sad se nismo vidjeli već 32 godine. Ma pizo je, samo i muškarci ovdje. Slave, jer mogoče to kakšna gej parada? Ma nije. Puno zgodnih moški. A su već mlade. Znate, ja bi te. Ja bi te htjela malo bolje upoznat i sad ti rabila 2 stolca. Ajde muškarci, prosim, 2 stolca i jedan... 2 stolca bi rabila! Hvala. To je samo jedan. Jer u Sloveniji ne znate ko je 2. Hvala. Pa neću ja doći. Ja sam slobodna. Hvala, Mikina. I sad bi rabila... Ne tako. I sad bih rabila još jednu mizicu ovdje, ali nešto tako, gdje možemo staviti jednu bijelu i jednu ovo sa 3 srcama, kako se kaže, radenska. Hvala. Tako ste svi brzi, jer tako svi brzo radite u Sloveniji. Tako ste kao u nas dole. Slavek, moj mišek. Ako to može da odmijesti, jer to nećemo rabiti. Slav da ostane. Hvala. Ili ljubav po 3 srca. Znate, ja više ne pijem, jer kako vi imate jedan lijepi stave, kako se o vas reče. Kad sam bila mlada, ne, puno sam pila. I kako vi rečete, bila sam kao sod brez dna. I bila sam u jednu ustanovi gdje su me dole privezali. Slavi, nećeš. Da li Slavi sebi se srce. A sada, kako je puno, jer su to tvoji prijatelji. Stalno. Ako ću te pitati da možeš povedati svaku ime po vrsti. Ok, neću te to pitati. Sad se ja igrala jednu igricu. Slušajte ovo. Već se 30 godina nismo vidjeli, je tako? Sjećaš mi se kako je bilo lijepo? Meni da baš. Jeli, tebi, ne znam zašto se ponovno vikam. Ja bih te mogla tikati jer si ti mene puno tikao. A sada kad se ja šla jednu igricu... Kupica. Ili vi mene pospljušate? Gospodine, ja sam bila 2 mjesecu na kursu u Ljubljani, obvladam slovenščinu. Ok, hvala lijepo. Prosim da me već ne prekidate, jer ću vam primazati jednu za uho. Pa jeste mi svi glupavi, a ovdje mi je samo radenstvo.
A gdje je vino jebote, Sveti Nikola? Vino donesi. Ja ću pušiti i piti i boli mene, ne bom rekla kaj. Vino donesi. Svaka vam čast. Ovo ti je kriza. Kad ću početi sa Slavekom, doći ću do tebe. Slavek, koliko ćeš? Puno. Sad ćeš me biti čisto. Jer uvijek si mi rekao, budi čista kad dođeš k nama. Kao si budeš samo šao domov. Ne budi maleki. No, i sada moja igrica, kako ću spoznati mog bivšeg ljubavnika. Tamo dole. Najbolje narodno. No, sada, znate, vi ćete biti moj, kako se reče u vas, detektor laži. Jer razumijete to si, jer ste li pismeni, niste samo nakidači, izvačivači. Ma opet ovaj. Miško, kad ja završim, doći ću i do tebe. Sada prosim, šuti. No, vi publika ćete biti moj detektor laži. Ja ću ga spraševati vprašanja in če bo on lagal, vi morate tuliti kao razumijete? Podnapisi ne hvala. Ako će reći istino, onda možete ploskati. To valjda znate. Samo peščica vidim. Možemo svi skupaj ploskati. Daj da malo spjeva, jaz više ne mogu. Na zdravlje. Stajala ljubav. Na 30 godina. Čula sam te. Gdje si, jebote, Sveti Nikola? Bila sam na zdravljenju, gdje si? Aha, bila sam na zdravljenju, a sada 30 godina nisam ništa popila. A sada kad sam svoju prvu ljubav srela, ja ću si biti. Mari, da i ja tebi kažem šuti. A sada idemo lijepo vrsti. Ja bih te htjela pitati, znaš kako je bilo nama tamo dolje? Blizu Aranđelovca gdje sam ja doma. Ja se točno ne sjećam gdje je bilo, samo se sjećam da je bilo lijepo. Slavek, daj povej mi, jesi li ti poročen nakon 30 godina? Da ne možeš mi ti samo da, nije teško pitanje.